Zašto ne? Zato jer ne. Zašto ne? Možete li obrazložiti zašto ne? Što da obrazlažem? Mislim, vi pratite našu politiku, njegovu politiku, njegove stavove, naše stavove, naša politika principijalno jasna, konzistentna, usklađena sa svime što radimo do sada i u njoj promjena neće biti. Točka. Ali vi ste prije nego što ste dobili podršku i u Saboru i uopće razmatrali opciju imate li dvotrećinsku većinu u Saboru i prije nego što ste znali, hoćete li, odnosno znali ste da nećete dobiti suglasnost predsjednika Milanovića, obećali u Briselu da će... Obećali u Briselu da ćete... Kako smo to znali? Pa znali ste od ranije za kakav je stav predsjednika Milanovića. Super. Znači, jeste možda mislili da će biti čupavo? Ne, ne koristim takve termine uopće, mislim da je to bitno. Ono što je bitno da mi radimo ono što smo uvjereni da je jedina ispravna prava vanjsko-politička pozicija Hrvatske na ovoj temi, da smo 100% u pravu i sadržajno, a pogotovo ako nam to dođe kao sugestija vojnog dijela Ministarstva obrane, dakle glavnog stožera oružanih snaga, ako znamo kako su stavili drugi članice EU, ako znamo koliko smo vojne pomoći već do sada dali u Ukrajini, onda za nas ta odluka ne predstavlja nikakav poseban izazov u kojoj bi mi trebali nešto puno razmišljati drukčije. Donijeli smo odluke iza kojih stojimo. Podsjetit ću vas još jednom, da sad idem sa argumentom ad contrario. Da li vi mislite da je Milanović pitao mene, recimo, dobro me pratite sada, kada je Šmita nazvao da je svinjar, da me pitao za konzultaciju, da li me pitao kada je rekao progonit ću kao vrag griješnu dušu saborske zastupnike koji dignu ruku za članstvo Finske ili Švedske u NATO. To je okvir i kontekst u kojem mi operiramo zadnjih godinu dana.